Nautička patrola Jutarnjeg lista stigla je i do Krka, gdje se usidrila u marini Punat. Najveća i najstarija marina sjevernog Jadrana osnovana je 1964. Godinama dobiva priznanja, pa je i lani osvojila zlatno sidro. Čak 1300 vlasnika brodova ovdje ima godišnji vez, a među brojnim korisnicima je i bračni par iz Slovačke. Sve imamo bez problema napravljeno, zato to volime, je tu dobre vreme, su tu dobri ljudja Hrvatske. Mi volime Hrvatsku, volime ljudi hrvatskih, a zašto kad možemo, tak kad imamo vreme, dolazime non stop u Hrvatsku. Dokonca i u Rabu imamo jednih prijatelja gdje sme kume. Zadovoljnim Slovacima susjedi su nakratko postali članovi patrola Jutarnjeg lista, kojima je cilj istražiti život u marinama, ali i više od toga. Svi znaju za plavu Hrvatsku, za predivno more, predivne plaže, skrivene uvale, ali u biti u sve to dolazi taj neki dodatni sadržaj autohtonog proizvoda, nekog kvalitetnog hrvatskog, koji se možda čak može za nautičare naručiti i na brod, a za one koji možda nisu na brodu, nego putuju ovako samo kao posjetitelji ili turisti, znači mogu doći na ta mjesta, posjetiti, probati. A odličan primjer spajanja zelene i plave Hrvatske je obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, koje se nalazi u Korniću. Lijepa riječ vam daleko putuje i normalno dolaze kod nas ljudi iz marine i svukuda. Pred malo su došli jedni čak i pješke, muž i žena čuli su za nas, došli su pješke, popili su, pojeli su, kupili su sir, otišli su na brod, tu su imali dole brod, opet su se vratili kroz par dana, onda sve jedan drugomu pričaju o našemu siru, o našim proizvodima. To vam je sve povezano jedno s drugim. Obitelj Mrakovčić početkom godine uložila je znatna sredstva u novi restoran, siranu i klaonicu. Korona kriza ih je pogodila, ali kupci i gosti se vraćaju. Sada ih više od korone muči činjenica da zbog čagljeva gube ovce, pa mole nadležne da im pomognu. Pritom ne odustaju. Osvajaju nagrade za sir, čija je tajna na izgled jednostavna. Najveći je faktor čistoća, higijena. I ispaša ovaca. Zdrave ovce, zdrava paša i čista proizvodnja. Uživajući u siru, kovali smo planove za posjet novim marinama. Susret s onom na Krku uvjerio nas je da ovdje gosti imaju pregršt razloga za zadovoljstvo.